U područnom objektu Đalski dječjeg vrtića Maslačak viša stručna suradnica za zaštitu okoliša u gradu Zaprešiću održala je predavanje Ne budi loš, koristi koš. Te imamo zanimljivu događanje nakon toga, vani na otvorenom, evo u iščekivanju sunca, imat ćemo plesno-sportsku aktivnost Pokretom do zdravlja koju će voditi naša odgojiteljica, voditeljica sportskog programa za svu djecu ovdje u objektu i sadit ćemo drvo. Evo ga, naša eko skupina Cvjetići posadit će drvo i ovom prilikom zahvaljujem tvrtki Zaprešić d.o.o. na donaciji sadnice Javora. Jako smo sretni što ćemo danas posaditi u našem dvorištu. Također zahvaljujem i na donaciji koševa za razvrstavanje otpada koji smo dobili od Zaprešića d.o.o. kao i gradske uprave grada Zaprešića. Sportska skupina Točkice ovom je prilikom uživala u novom dječjem vrtiću u kojem je djeci i odgojiteljima jako lijepo. Pripremili smo se povodom ekološkog tjedna, odradili smo jednu vježbicu zagrijavanja i plesnu točku. Djeca su uživala u igri šuškalicama, u trčanju po travi i svi smo zajedno pridonijeli nekim ekološkim temama, a bavimo se sportom i živimo zdravo. Djeca su aktivna i kad u pitanju nije samo kakav projekt, te vrijeme provode na suncu. Roditelji nam kažu koliko s djecom borave vani, vozimo bicikl, igramo nogomet, ovdje sa trenerom vježbamo u dvorani. I mislim da dovoljno provodimo vremena. A djeci je još bolje biti vani nego unutra. Puno, puno bolje i izrazito vole, uživaju u toj igri, u ovom prekrasnom dvorištu. Onda vama zapravo i nije onda teško raditi s njima? Ne, prekrasno je, uživamo i baš smo sretni s njima. Jako je bitno da djeca već u ovoj predškolskoj dobi krenu sa sportskim aktivnostima, jer nekako to ostavlja traga za cijeli život. Uživaju u tome, žive zdravo, potičemo na njihove sve sposobnosti koje nose u sebi, za sve što im je lijepo. Mislim da je jako, jako zdravo i bitno je da sudjeluju u svim sportskim sadržajima. Mlađim vrtićkim skupinama također nije teško prenijeti znanje o ekološkim temama. Zapravo je zabavno i uzbudljivo. Radi se o jednom iskustvenom istraživačkom učenju kroz igru. Oni zapravo jako vole taj način usvajanja novih znanja i vještina. Kada rade svojim rukama, kada razvijaju nove vještine po zemlji, u zemlji, kada njeguju taj vrt i ovu kompostaru koju smo napravili u oba naša vrtića, zaista je to najljepši mogući način da oni upiju sva ta znanja o čuvanju okoliša i njegovanju prirode. Ekološki tjedan jedan je od 7 koraka koje Maslačak treba učiniti da bi dobio status ekološkog dječjeg vrtića koji će onda i održavati. Njihovo zalaganje bit će nagrađeno zelenom zastavom vidljivom na ili u zgradi dječjeg vrtića. Održana je akcija čišćenja za jarki i područja oko jezera. Povodom Dana planete Zemlje koji je bio 22. travnja u ponedjeljak, evo, organizirali smo se ovdje. Imamo sreću da je prekrasan dan, napravit ćemo jednu krasnu eko akciju uz pomoć ronilačkog kluba Adriatic Cro koji će nam pomoći počistiti naše malo jezero i svih građana dobrovoljaca koji su došli, pa ćemo se organizirati u dvije grupe počistiti okoliš oko našeg jezera. Cilj je kampanje Ne budi loš, koristi koš, naučiti sve, a gotovo najmlađe, brinuti o čovjekovu okolišu. Ljudi uvijek dođu iskoristiti ovako lijepi dan i uživaju u njemu, no kad uđu u vodu onda to nije baš tako i evo, zato su ronioci ovdje da izvadimo to smeće van, ali isto tako i da ukažemo na važnost očuvanja čistoće naših kopljenih voda, posebno jezera. Jezera su specifični ekosustavi jer su zatvoreni i puno teže se razgrađuje taj otpad koji se nalazi u njima, ali isto tako ni rijeke nisu zanemarive jer prolaze kroz gradove i odnose sav taj otpad, pa utječu i u more na kraju krajeva koje se opet zagađuje na niz načina. Zato evo, ja neću garantirati da ćemo mi kompletno jezero očistiti, ali svakako bih volio da ova naša akcija utječe na svijest vaših gledatelja i da drugi put ako imaju
nekakav otpad u rukama, da ga ponesu sa sobom do najbliže koša, kao i što govori i ova današnja akcija. Ne budi loš, koristi koš, pa neka baci taj otpad u koš za smeće. Akcija je naišla na odličan odaziv. Što ste radili? Skupljali smo smeće. Ali evo, vas troje ste do kraja bili tu. Otkud ideja za ovo, zašto ste došli, zašto niste, ne znam, doma na TikToku, nego ovdje? Pa jer je lijep dan, mislim, bila bi šteta upropasta. Roditelji. I roditelji, da. Kaj ste svega našli? Prvo smo našli samo neki tepih za ograde. Doloba nam je čovjek ga se pakira za vreću. To je bila prva. Drugo smo našli hrpu metala. Ovo smo našli još neki metal, košar i sad se ovo bila. Poruka starijima, kaj trebaju raditi? Ekološku akciju priredio je grad Zaprešić u suradnji s okolnim općinama. Jasno da se nas akcija nastavlja i kroz Čišćina Vrbine i po našim općinama. Osjećam jedno zadovoljstvo, zahvaljujem našim građanima koji su ekološki osviješteni. Ja ih moram završiti rečenicom da je Zaprešić, kada generalno govorimo i o brizi, o okolišu, skupljanju otpada, grad koji se može ponositi svojim pristupom, našim komunalcima i čistoćom grada. I ja bih rekao, i ovo je doprinos jednom takvom pogledu na Europu i na svijet i na prirodu oko nas i samo zajedno, a posebno edukacijom sa djecom, gradimo bolju budućnost. Intencija ove cijele akcije i fokus je zapravo na mlađim generacijama. Evo, baš smo jučer u vrtićima grada Zaprešića obavili edukacije razne na temu gospodarenja otpadom, na temu recikliranja, na temu zaštite okoliša u našem gradu. Djeca su jako dobro prihvatila našu edukaciju, vjerujem da je bilo i više nego zadovoljavajuće za njih. Sigurna sam da su nešto naučili, a i svake godine ćemo ih educirati iznova, tako da sigurna sam da ćemo ostaviti nekakav utjecaj na mlađe generacije. Akciji su se pridružili volonteri, vatrogasci i lovci. Za svo prikupljeno smeće pobrinulo se poduzeće za komunalnu djelatnost Zaprešić d.o.o. Doprinos je dalo i sportsko ribolovno društvo Šaran, pobrinuvši se za pripremu hrane. Dobar odaziv na akciju čišćenja pokazao je Ljubav Bistrana prema svojoj Bistri, čije prirodne ljepote žele očuvati i ukloniti sav otpad koji se tamo nađe. Jedna dobra akcija, akcija koja se već provodila u Bistri, ali evo ovakva velika i u ovakvom obimu di je evo preko 20 udruga, di su se građani, ovo je samo jedan dio koji ste snimili, većina je već na trasama koje smo podijelili prije. Zadnja takva akcija je bila prije 20 godina. Istina, Bistra više nije onakva prljava kak je nekad bila. Svijest ljudi o zbrinjavanju otpada i očuvanju prirode je velika, tako da imamo samo još tu i tam nekakvih malih, neću reći da su to deponije, ali evo tu i tam neko baci nešto. I evo, cilj je danas da prođemo sve glavne ceste, da prođemo naše potoke i šumarke uz naselja i da počistimo eventualno nekako smeće koje budemo tam našli. Drago mi je da ima puno mladih, jer mislim da upravo to treba svijest mladih dići, da čuvamo Bistru i mislim da svaki taj koji danas bude digao papir i sutra ga više ne bude bacil na cestu. Očekivao sam da će se odazvati, ali nisam očekivao u ovakvom broju. Evo, ima tu i vijećnika koji nisu posebno pozvani, svi su prepoznali akciju i evo, baš mi je drago i hvala im svima kad su došli. Na smanjenje otpada koji se odlaže u prirodi uvelike utjecalo otvaranje reciklažnog dvorišta u općini Bistra. Jako, jako. Ja znam da je bilo otpora, mislim, znate, ono, reciklažno dvorište povele, joj, kad ste nam smeće stavili u centar naselja, u Bistri je gore u Gornjoj Bistri kod strojara. Malo su se bunili iz početka, ali evo imamo sad 2 godine kak radi. Super je, evo baš i jako, jako se koristi, ljudi dolaze, voze, a to vidimo i mi po našim potocima i šumama, nemamo više smeća. Načelnik smatra da smeće koje se ipak pronađe na neprikladnim mjestima ne bacaju Bistrani. Ja vjerujem da ovo u biti većina ovoga smeća, ovih vrećica, ono kad vidite da je nekakva vrećica sa miješanim otpadom bačena, to bi bili nažalost ti vikendaši koji to onda ne znaju kud bi odložili, jer mislim kante nemaju, nisu prijavljeni za kante, a otvoreno reciklažno nije u nedjelju kad se oni vraćaju doma. Ali mislim da to nije problem, to je stvarno malo sad u Bistri, Bistra je čista. Uz sve mogućnosti koje se nude za zbrinjavanje otpada, stvarno bi bila velika šteta da se bistranske šume, livade, potoci i općenito prekrasna priroda nagrđuje i onečišćuje smećem. S
Stjecajem okolnosti u Šenkovcu u kampanji Ne budi loš, koristi koš sudjelovala je malo starija publika. Tako je ispalo, ali mi zapravo nastavljamo sa našim edukativnim radionicama. Danas sa temom kam se ovdje koje smeće meće, čisto zapravo tema je uvijek ista, potaknuti odvajanje, selektiranje otpada, naučiti naše građane kako bolje odvajati, kako izbjeći zamke kod što znači oznake na ambalaži i tako dalje. Pa eto, idući tjedan smo u osnovnoj školi, tako da se izmjenjujemo zapravo po mjesnim odmorima, po općinama, po kulturnim centrima. Prošli tjedan je bio kulturni centar u Bistri, tako da evo, zapravo ciljamo na sve građane, ne samo na djecu, nego i na zapravo sve građane. Igrom slučaja danas tako ispalo. Rekla bi voditeljica kampanje, ljudi slabo znaju kvalitetno odlagati smeće. Sad smo negdje na razini države na oko 34%, u ovom našem kraju smo još nešto slabiji, na 20 i nešto. Cilj je doći sigurno do 50-60%, a i na ciljeve koje nam je zadala Europska unija trebamo preći svakako 50%. Ne samo zbog toga što se plaća naknada za neodvojeni komunalni otpad, nego zbog toga što nemamo zapravo više rješenja. Možda imamo rješenje za odlaganje za možda neko kratko vrijeme, ali moramo naći rješenje i moramo jednostavno potaknuti ljude na recikliranje, usaditi ideju da je oporaba otpada dobra, da je energetska oporaba otpada nešto što je normalno, da izbijemo te strah od spalionica, spalionica uvjetno rečeno otpada, dakle energetska oporaba otpada i tako dalje. Dakle, promijeniti svijest. Papir smo, za razliku od ostalog smeća koje se može reciklirati, otprilike naviknuli odvajati. Papir smo nekako naučili, to svi kod djeca smo još već odvajali. Najveći problem je plastika. Postoje x vrsta plastike, različite frakcije koje se po nekakvim najnovijim sad tendencijama ispada da ih nije jeftino, niti isplativo reciklirati. Kažu znanstvenici i ekonomisti da je jeftinije proizvesti novu plastiku nego reciklirati postojeću. Međutim, gdje smo onda sa rješenjem? Najveći dio upravo ambalaže nam čini plastika i to nam je najveći problem. Tako da moramo definitivno potaknuti, ako ništa drugo, one frakcije koje se mogu reciklirati, poput one tvrde plastike koje znamo recimo kroz karnistri, tvrda plastična ambalaža, i pokušati naći rješenje za sve drugo. Uglavnom, miješani komunalni otpad nije rješenje. Odlaganje definitivno nije rješenje. Dakle, moramo raditi na izbjegavanju upravo obrnuto od onoga što sad trenutno imamo, a to je da najviše odlažemo. Tako da moramo obrnuti piramidu. Nismo svjesni da nam je pravilnim odvajanjem smeća novčanik teži. Ipak, dobro je što toga nismo svjesni. Zapravo se naime radi o jednome mitu. Da prolazimo jeftinije, odvajamo li? Ljudi misle da ako budu reciklirali da će onda imati niže troškove zbrinjavanja otpada. Ljudi trebaju shvatiti da, koji svaka druga komunalna usluga, cijeli taj lanac u gospodarenju otpadom zapravo je lanac, tako da u biti ono što radimo, najveću korist radimo našem okolišu, zapravo ne odlažemo otpad, stvaramo radna mjesta drugim industrijama u gospodarenju otpadom. Neće nam pojeftiniti odlaganje otpada time što budemo više selektirali, zato što je to jedan cijeli ciklus, tako da to je mit, ali to treba otvoreno reći. Ali ne bi ni troškovi smjeli rasti. Dakle, ja smatram da se u okviru ovih cijena usluga koje sada imamo, ljude definitivno može potaknuti da odvajaju otpad. U konačnici radimo dobrobit za okoliš i to je cilj ovoga. I za ljude u konačnici, mi smo dio okoliša. Kontejnera za odvajanje smeća sve je više. Svako kućanstvo dobiva svoje, kako koncipira Zakon o gospodarenju otpadom. Stoga opravdanja za bacanje smeća igdje osim u zato predviđene kontejnere sigurno ne. Kad sam se rodio.